Evo ovako. Htio sam samo, pozvao sam se na Europske konvencije i sve sam lijepo naveo pitko, bez mržnje i bez ulaženja u povijest. Zvijezde petokrake. Htio sam dati svim klubovima da potpišu da se zabrani zvijezda petokraka, ne iz 45. ne partizani, ustaše. Htio sam da se zabrani zvijezda koja je bacila bombe na Markov trg, na predsjednika Tuđmana, 91. migovi nosili su zvijezdu petokraku. Htio sam da se zabrani simbol koji vi koji imate malo više godina ste bili svjesni ko je bacao bombe po Zagrebu, ko je bacao bombe po Škabrnji, po Banovini, po Vukovaru mome, da zabranimo taj simbol. Ne znam jesmo mi Hrvati toliki mazohisti da mi držimo simbol koji je, kažem, raketirao Banske dvore, htio nam ubiti predsjednika legalno izabranog, demokratskog, ubiti nam ga i mi držimo i dalje taj simbol. Htio sam to napraviti, htio sam da zapravo da vidim te velike domoljube, pa iz HDZ-a, da vidim da to ne potpišu. Znači da to ne potpišu. Nažalost, doživio sam da mi prvi koji nisu htjeli potpisati su kolege iz Mosta. Ja sam svakom potpisao inicijativu, ne pitajući niti predsjednika stranke ko mi je donio inicijativu od oporbenih klubova, uzeo u svojoj klupi, potpisao, pa i za razrješenje gospodina Radmana danas. Potpisivao sam čak što više, prvi sam od saborskih zastupnika koji je potpisao gospođi, sad se ne mogu sjetiti iz glasa, Anki Mrak-Taritaš, sam je potpisao za higijenske potrepštine za žene, prvi koji sam stavio potpis da nema PDV-a, sam potpisao. Prema tome očekivao sam da će ovo potpisati klubovi, pogotovo desni koji se izjašnjavaju, ali nažalost dobio sam odgovor na papiru, evo možete slobodno snimiti, odgovor gospodina Grmoje koji je na potpisane, neko je potpisao iz Mosta, prešarali su i on mi je napisao ovako. Povlačimo potpis zbog izrazito prljave, klevetničke i neljudske kampanje protiv Mosta po nalogu Plenkovića i Vujnovca. Ja ne mogu vjerovati da to jedan ozbiljan političar može napisati meni koji sam premijera Plenkovića na aktualnom satu, znate što sam mu rekao u lice i zapravo što govorim 3 godine pa što sam i danas govorio u sabornici. Mene stavljati sa Plenkovićem ili sa čovjekom kojeg ja uopće ne poznam, Pavom Vujnovcem. Ja ne znam kakav je to odgovor stranke koju tražim da se zabrani simbol zvijezda petokraka i to simbol 90. godina, ne ulazeći, kažem, u povijest i pozivaju se na sve europske konvencije koje preporuka da se to zabrani. Evo. Doživio sam jedan mali šok, očekivao sam ovo od HDZ-a, ali zapravo HDZ i Most isto misle, evo, samo su se gospodin Grmoja potpisao, a ovi iz HDZ-a bježe od mene, Borić ekipa kad sam im pokazao, bježe od mene i ne smiju potpisati. Evo, samo sam to htio reći, da to nije fair i korektno, kao oporbene stranke, da ne potpišemo jedni drugima. Domovinski pokret je svima potpisivao od Mosta, od SDP-a, od Glasa ili bilo kome oporbene inicijative. Uvijek smo bili dio toga, kao što smo i danas za opoziv Grlića Radmana potpisali svi saborski zastupnici. Evo, hvala lijepo. Potpisali su mi iz moga kluba i potpisao mi je general Prkačin, koji je uzeo, čim je čuo zbog što, on je uzeo i potpisao. I nisam išao dalje, išao sam HDZ-ovcem, pitao sam Borića i ekipu, ali sam dao Miri Bulju, ili za mene sjedi, rekao sam Bulju, ali ću te potpisati, on je rekao, on nema problema, potpisat ću ti, i onda ga je Grmoja udario po leđima i rekao je, nemoj, odnesimo to u klub. I odnijeli smo u klub, čekao sam 3 dana da mi vrate s ovim njihovim 2 rečenice koje, mislim, nema veze jedno s drugim. Kakve veze ima inicijativa za zabranu petokrake sa Plenkovićem i sa Pavom Vujnovcem? Ja ne vidim stvarno ničega, tu poveznicu nikakvu, osim da jedno malo provincijalsko, ljutko mali, jedan iz provincije koji gleda to tako, politiku na takav način. Ja je nikad nisam gledao, niću je gledati na takav način. A ovaj potpis je gospodina Bulja koji je prekrižen? Pa pretpostavljam, nisam ja forenziku radio i gledao, pretpostavljam da je, ali uopće je to nebitno. Bitan je njihov stav,
Nikole Grmoje koji zapravo vodi Most i koji zapravo sve operira što se tiče Mosta, ne možete ništa bez Nikole Grmoje.